Lidl predstavlja Lidl Plus. Nova aplikacija vjernosti s popustima i pogodnostima za sve naše kupce. S ovom aplikacijom jednostavnom za upotrebu na vašem pametnom telefonu, štednja je lakša nego ikad. Zaboravite plastične kartice. Lidl Plus je program vjernosti koji vam omogućuje brojne benefite. Preuzmite aplikaciju na vaš pametni telefon, kreirajte račun, potvrdite račun pomoću koda koji ćemo vam poslati porukom, a zatim odaberite lokalnu trgovinu. Jednostavno. Prijavljeni ste. Što je sljedeće? Svaki tjedan Lidl Plus kupci u aplikaciji dobivaju ekskluzivne kupone. Zaista je jednostavno iskoristiti ih u trgovini. Odaberete kupon. Kliknete gumb Aktiviraj. I popust će se primijeniti sljedeći put kad budete u kupnji. Kako biste iskoristili kupon, otvorite aplikaciju i skenirajte QR kod na digitalnoj Lidl Plus kartici pomoću skenera na blagajni. Pristupite svojoj digitalnoj kartici pritiskom na ovaj gumb. Nakon svake kupnje, Lidl Plus kupci dobivaju digitalnu kopiju računa. Ona uključuje detalje ukupne kupnje te sažetak popusta i kupona iskorištenih putem Lidl Plusa. Možete vratiti proizvode i pohraniti svoja jamstva za neprehrambene proizvode pomoću digitalnog računa. Za provjeru svih transakcija, popusta i povrata omogućen vam je pristup cijeloj povijesti računa u odjeljku aplikacije Digitalni račun. Možete ga pronaći u glavnom izborniku na dnu zaslona. Još jedan razlog da koristite svoju aplikaciju kada kupujete je otkrivalica, koju dobivate svaki puta nakon skeniranja digitalne Lidl Plus kartice na blagajni. Kako biste otkrili koju ste nagradu osvojili, prijeđite prstom preko zaslona. Kada otkrijete nagradu, spremite svoj kupon i upotrijebite ga pri sljedećoj kupnji. Također, možete pogledati digitalnu verziju naših tjednih i sezonskih letaka. Također im u bilo kojem trenutku možete pristupiti i putem odjeljka s lecima. Uz to, obavijesti u aplikaciji znače da nećete ništa propustiti. Klikom na ikonu zvona na početnom zaslonu vidjet ćete ažuriranja novih značajki i sažetke vaših kupnji. Značajka koju ne smijete propustiti je tražilica trgovina, koja vam olakšava pronalazak najbliže trgovine, smjernice i provjeru lokalnog radnog vremena. Ovo su najvažnije značajke trenutno dostupne u aplikaciji Lidl Plus. Uvijek radimo na redovitim ažuriranjima i donosimo vam uzbudljive nove značajke za poboljšanje vašeg Lidl Plus iskustva. Preuzmite aplikaciju iz App Store ili Google Play trgovine. Bye bye minusi, vrijeme je za plus!